danas nećemo govoriti o onima koji su o nama govorili proteklih dana i koji će vjerovatno o nama govoriti narednih dana. Koliko god izricali naše imena, ime naše stranke i naroda kojem pripadamo, mi se u tome što izgovaraju ne prepoznajemo. Mi nismo ti. Umjesto toga govorit ćemo o tome zašto i danas i sutra nismo tamo gdje smo trebali i htjeli biti, na komemoraciji za sve žrtve Vukovara i Škabrnje. Trebali smo i htjeli smo danas, kao i prethodnih godina, biti na Dunavu za sve one žrtve hrvatske i srpske nacionalnosti koji su skončali u njemu. Potom, na Ovčari gdje su pobijeni, zarobljeni i odvedeni iz Vukovarske bolnice i na kraju u pravoslavnom hramu Svetog Nikole gdje palimo svijeće za sve poginule i nestale u prisustvu sveštenstva i episkopa Srpske pravoslavne crkve. Trebali smo i htjeli smo sutra biti u koloni sjećanja u Vukovaru i Škabrnji. Danas vidimo da to ne možemo i ne trebamo. Ne zato što su naši moralni osjećaji i osjećaji naših srca drugačiji od jučerašnjih ili prethodnih godina, niti zato što smo se uplašili prijetnji i što nismo u stanju otrpiti uvrede. Ne zato, jer i prijetnje i uvrede kakve slušamo ovih dana, slušamo i inače, mnogih dana i mnogih godina. Ne možemo i ne trebamo biti zato što se našu potrebu i želju za iskazivanjem pijeteta prema žrtvama i naše poticanje pomirenja među živima pretvara u povod za fizičko sukobljavanje. Ne možemo i ne trebamo zbog toga što želimo, koliko je to moguće, sačuvati dostojanstvo Vukovarske i Škabrnske komemoracije, ali samim tim i naše dostojanstvo. I danas i ovdje pozivamo naše sunarodnjake, Srbe i Srpkinje, u Vukovarskom i Benkovačko-Zadarskom kraju i cijeloj Hrvatskoj, da u svojim srcima zapale svijeće za pomen na naše sugrađane, Hrvate i Hrvatice, koji su na ove dane i tokom svih ratnih godina ubijeni ili nestali u ovim krajevima. Pozivamo ih da to čine i svaki put kad pale svijeću i za vlastita iskustva stradanja, te da time i na takav način u svojim srcima i srcima oko sebe grade mir i dostojanstvo u sjećanju i življenju. Neka je vječni pomen svim poginulim u Vukovaru i Škabrnji. Neka je trajan mir među svima nama kojih se sjećamo.